Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Nepalska policija je potvrdila sinoć da je broj žrtava u katastrofalnom zemlju tresu dostigao 7074, a da je povrijeđenih 14000. Profesori Srđen Vukadinović, Mihajlo Mijanović i Slavica Perović dobili su otkaze na Univerzitetu Crne Gore u CG zbog duplog angažmana. Crnogorska politička scena vrvi od partija koje u svom nazivu imaju prefiks demokratska. Nemogućnost obezbjeđivanja sezonskih radnika, smanjen kvalitet usluge, manji promet i pad imidža destinacije mogli bi biti posljedica ukoliko se ne napravi kompromis i odloži primjena zakona o strancima, ocijenio je profesor fakulteta za biznis i turizam Rade Ratković. Crnogorska politička scena vrvi od partija koje u svom nazivu imaju prefiks demokratska. U Crnoj Gori danas će biti promjenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, saopšteno je iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. Ni jesmo zadovoljni aktivnošću Banaka bez obzira na to što je privredi dato 11,1% više kredita a stanovno što 16,4% nego u prvom kvartalu prethodne godine kazao je u intervjuu Pobjedi viceguverner za financijsku stabilnost i platni promet Dara Nikola Fabris Nedavno proglašenje kosovskog potpredsjednika Hašima Tačija i albanskog premijera Edija Rame za počasne građane u početak je pripajanja dijelova Crne Gore TZV. Nedavno proglašenje kosovskog potpredsjednika Hašima Tačija i albanskog premijera Edija Rame za počasne građane u početak je pripajanja dijelova Crne Gore TZV. Na poziv osobe sirijskog porijekla koja je tražila pomoć ekipe obalne straže su brzo reagove i u operaciji priveli pomenute imigrante ekipe obalne straže regiona Mediterana u blizini obale turskog grada Merzina izveli su operaciju u kojoj su priveden 171 ilegalni imigranti i tri osobe koje su im pomagale javlja anadolija Opširnije na portalu www.crna.gore.me